Počela je nova školska godina u Hrvatskoj za gotovo 460.000 učenika. Veselje što ponovno dolazi u školske klupe nije mogla sakriti Katja, učenica drugog razreda osnovne škole u Viškovu. Jesi sad uzbuđena? Da, puno jesam. Voliš ići u školu? Da. Zbog koronavirusa ovakvu školsku godinu u zemlji još nismo imali. Posebni ulazi, zaštitne maske, skraćeni satovi, a i tri modela nastave na izbor. Redovna nastava, mješoviti oblik redovne i nastave na daljinu, te nastava na daljinu. Osnovnu školu Viškovo pohađa 920 učenika, pa su se zbog brojnosti odlučili za mješoviti model. Niži razredi imaju od prvog do četvrtog u dvije smjene, a više razrede smo stavili jedan tjedan. Idu peti samo razredi ujutro, a u istoj smjeni sedmi su u online nastavi. Popodne su šesti, pet odjeljenja i osmi popodne online. Drugi tjedan se mijenjaju. Prvo jutro škole, uzbuđenje je i za roditelje. Zadovoljni smo jako. Djeci je mjesto u školi. Moje dijete je sada drugi razred, znači oni idu svaki dan u školu, pa kažem, evo vidjet ćemo. Ono online je... Snašli smo se nekako, evo, bilo je u redu, ali ipak je bolje, mislim, u školi. Samo kažem, ne znam, evo, vidjet ćemo kako će biti kad se pojavi prva zaraza. Sve osnovne škole kojima je osnivač Primorsko-goranska županija rade po modelu A, izuzev osnovne škole u Viškovu i Kastvu. U gradu Rijeci sve osnovne škole rade po modelu A. Svih 25 škola kojima je grad Rijeka osnivač su spremno dočekale ovaj početak. Bilo je jako turbulentno, bilo je puno izazova. Svi znamo da su preporuke i upute objavljene 2 tjedna prije početka školske godine, tako da smo ubrzano zapravo na tome radili. U školske klupe vratili su se i srednjoškolci. Zaštitne maske, razmak i mjerenje temperature, njihova je nova svakodnevnica. Na hodnicima je maska obavezna, znači prilikom kretanja po stepeništu hodnicima obavezno je nositi masku u WC-ima, u zajedničkim prostorima, u svim zajedničkim prostorima, a u učionicama ovisno o veličini učionice. Ako je učionica dovoljno velika da sjede svaki sam u klupi sa razmakom 1,5 do 2, onda ne moraju nositi masku. Ako su po 2 u klupi, onda moraju. Ipak nastavak školske godine po 3 modela nastave je neizvjestan. Sva ova situacija naslućuje da se ide dan po dan pa da vidimo kako ćemo to uspjeti sve izorganizirati. Čujte, djeca se kod kuće druže, djeca se druže po igralištima, roditelji dolaze sa svojih radnih mjesta i tako dalje. Ovdje u školi smo napravili sve da virus iz škole ne ponesu. E sada, kako i što dalje, to ćemo vidjeti. Od srednjih škola na području Primorsko-goranske županije većina radi po modelu A. Jedino se medicinska škola odlučila za model B, dok će 12 škola uz redovnu nastavu kombinirati i nastavu na daljinu za dopunsku, dodatnu i izbornu nastavu.